situacija je promijenila vjerojatno odnose i njihovu... Ne, ne, gledajte o čemu se radi. Iz Hrvatske vam zapravo nestane oko 33.000 nazovemo migranata. Zašto? Zato jer oni kad se registriraju u Hrvatskoj, dakle oni dobiju papir od MUP-a, da moraju 7 dana napustiti državu. A to vam više niko ne kontrolira gdje idu. I onda vam se događa, imate podatak, znači da vam je u Sloveniji nekih 30.000 migranata uhvatila na svom području. Znači problem je u principu evidencije i povrata u zemlje iz kojih dolaze, dakle iz Bosne i Srbije. Znači u Hrvatskoj vam dođe, ne znam, 37.000 migranata, a provjerite podatke, a vrate vam se 3. Znači ja sam isto postavio pitanje to, gdje je ovih 33.000? Onda imate slovenski podatak da su Slovenci 33.000 uhvatili nelegalno prelasku granice. Jer naši samo izdaju potvrdu da u 7 dana napuste državu. Ne mislite da ovo pooštravanje režima izravna posljedica prijetnje sve veće terorističkih napada nakon eskalacije? Gledajte, ne mogu vam odgovoriti ni sa da i na ne. Dakle, ima vjerovatno nešto i u tome, ali kažem, najveći problem je zapravo neevidentiran ulazak migranata iz Hrvatske u Sloveniju, zbog ovih što sam rekao sad dana što dobivaju papir. Mogu se složiti s vama da postoji vjerojatno malo veća sigurnosna prijetnja, ali sad kažem koji vam je ključni razlog. To je ključni razlog. Jer je, zašto samo da vam... Znači, tad se već prije 2 tjedna se postavljalo to pitanje. Da li postoji mogućnost suspenzije, sjetite se, to je već također izašlo u medijima, tako da postoji mogućnost.